Prijeti ministru, optužuje liječnike. Zbog nje se prosvjeduje. Silno želi postati ravnateljicom bolnice, iako na njezin sporni način upravljanja već godinama upozoravaju suradnici. Tko je kontroverzna Dijana Zadravec, na čemu počiva njezina moć? Kao mlada specijalizantica radiologije iz Čakovca preći će u Zagreb. Dobar dan. Za anonimnu čakovečku liječnicu javnost nije čula sve dok nije pokazala političke ambicije. 2016. uoči parlamentarnih izbora naći će se na HDZ-ovoj listi u prvoj izbornoj jedinici nositelja Andreja Plenkovića. Poštovane hrvatske državljanke i državljani, drage Hrvatice i Hrvati u domovini i inozemstvu. Ja sam Dijana Zadravec, docentica, doktorica znanosti i liječnica, pročelnica kliničke jedinice za neuroradiologiju u KBC-u Sestre Milosrdnice i pročelnica katedre za opću i dentalnu radiologiju Stomatološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Stimulirajućim mjerama naše ćemo liječnike i medicinske sestre zadržati u Hrvatskoj. No uslijedio izborni debakl, ali nije ostala nezbrinuta. Imenovana je šeficom radiologije u KBC-u Sestre Milosrdnice. I tu će tek postati poznata široj javnosti i to po skandalima. Bog, pozdrav. Pozdrav. U javnosti je procurila snimka razgovora Dijane Zadravec i aktualnog ministra zdravstva. Riječ je bila o natječaju za ravnatelja KBC-a Sestre Milosrdnice na koji se javila i Zadravec. Ti imaš izbor da takav natječaj poništiš. Broj 2, da na takvom natječaju izabereš Zovaka kao što si mi rekao. Ja nisam natječaj niti raspisivao, niti ja to vodim, niti imam bilo kakve elemente. Imat ćeš medijski skandal pred izbore da si odobrio izbor ravnatelja na natječaju koji je napravljen, koji je koruptivan. Dijana Zadravec nekoliko puta će se tada pozvati na poznanstvo s premijerom Plenkovićem. Ja ću te danas zvati pa ćeš mi se javiti kad ću razgovarati i biti sa Andrejem. Dapače, vrlo rado očekujem tvoj poziv, hvala ti. Ako se pokaže da je, ako se pokaže da je natječaj protuzakonit, vrlo jednostavno, bit će poništen. Hoćeš reći da si ti razgovarao s Andrejem, da je Andrej izabrao Zovaka? To mi hoćeš reći? Da, to ti hoću reći, da je vrh stranke odabrao put. Da li je Andrej decidirano rekao da će Zovak biti ravnatelj? Dijana, ja s tobom ne želim razgovarati na ovaj način. Ja s tobom ne želim razgovarati na ovakav način, a što se tiče ovog drugog, smatram prijetnjom. Nekoliko mjeseci prije iza zatvorenih vrata Dijana Zadravec verbalno se i fizički sukobila sa šeficom nabave Vinogradske bolnice Mijom Primorac. Ali još mnogo prije 2013. na ponašanje Dijane Zadravec upozoravali su liječnici s radiologije. Njih 20-ak pisalo je vrhu kuće povjerenstvu upravnom vijeću. Nakon što je postavljena za vršiteljicu dužnosti predstojnice, nasilnim postupcima, prijetnjama i manipulacijama pokušava voditi odjel, odbija razgovor s kolegama i time dodatno antagonizira odnose. Nije točno. Znači, vrlo ste netočno ovo iznijela. Znači, 2013. za vrijeme štrajka liječnika, ja sam bila v.d. predstojnica zavoda, koja je zapravo morala osigurati zdravstvenu zaštitu pacijenata i provođenje pretraga. Liječnici koji su istovremeno radili za vrijeme štrajka liječnika u privatnom sektoru popodne, to su odbijali učiniti. Oni su to, znači, koji su zapravo bili neradnici tada, odbijali i to su pokušali prikriti sa onim pisanjem tog pisma. Danas kaže da je sve to orkestriran i organiziran napad na nju, jer je neumoljiva kad je u pitanju korupcija u zdravstvu. Prvo, svi koji me poznaju znaju da sam upravo tolerantna. Na ono što nisam tolerantna je korupcija i krađa. To sigurno nisam tolerantna, budite sigurno, ali sam tolerantna u međuljudskim odnosima. Da čini se baš sve i nije tako kako kaže, jasno su dali do znanja zaposlenici klinike za tumore. Sve kulminiralo prošli četvrtak. Ja sam jutros optužena da odbijam raditi posao, što mi se nikad u cijelom mom stažu nije dogodilo. Doktorica Bolanča Čulo jedna je od 3 preostala radiologa na klinici za tumore u Zagrebu. Ova bolnica ne može biti taoc nijednog predstojnika i nikoga ko se bavi ovom subspecijalističkom problematikom.
A predstojnica je upravo Dijana Zadravec, da je u klinici već odavno 5 do 12, prije 5 dana apeliralo je 200 zaposlenika. U posljednje vrijeme iz KBC-a Sestre milosrdnice otišlo je 20 radiologa. Ono malo preostalih kažu da je nemoguće raditi sa Zadravec. Nekima od njih prošli tjedan je pozlilo i završili su na hitnom prijemu. To se radi suptilno, nije to kažete se, dovedu te ljudi u situaciju da ti sam odeš. Da prosvjed nema veze s njom pokušala je objasniti novinarima. Ljudi su, kaže, pred bolnicu dovedeni na prevaru. Mislite da su ljudi na prevaru dovedeni? Tako je. Sigurno 10 ljudi nisu problem koji odlaze, nego je problem onaj koji organizira službu. Zadravec odgovara teškom artiljerijom. Doktorica Bolanča Čula, Karolina, ona je, vidim, jutros imala određeni motiv, ali to meni nije čudno, obzirom da je ona supruga doktora Čule, radiologa koji isto radi na mom zavodu, a koji je zajedno sa doktorom Kalausekom počinio kaznene radnje koje sam ja prijavila Županijskom državnom odvjetništvu. Grupa liječnika oko doktora Kalauseka, nažalost moram reći, krade novac naših poreznih obveznika i iz javno-zdravstvenog sustava i u novcu i u medicinskom materijalu iznosi novac iz javno-zdravstvenog sustava i pretače ih u privatni sektor. Kontaktirali smo prozvane liječnike, obojice su interventni radiolozi. Jedan ju je već tužio, drugi se sprema. Nju sam prijavio, znači što sam rekao, u 2. mjesecu za klevetu i povredu ugleda i časti. Građanskom i kaznenom sudu. Ti problemi datiraju od kraja 2020. godine kada profesorica Zadravec nije htjela potpisivati narudžbe za 56 odrađenih pacijenata iz neurointervencijskog programa. Zašto to mora ona odgovoriti, nakon čega je došlo do jednog parcijalnog zastoja u radu, gdje nismo imali materijala onda za zbrinuti pacijente, gdje je onda tada prvi puta mene optužila za takve stvari. Te sam ja te onda mailove procesirao mom odvjetniku Oloviću, koji je onda potom krajem 2. mjeseca podignuo i građansku i kaznenu prijavu protiv Zadravece. Svi ti papiri koji se mi potpišemo, dr. Kalausek i ja, da smo potrošili taj i taj materijal, sav materijal, znači svi ti papiri prođu i provjeru kod nje, i provjeru u ravnateljstvu, i provjeru u nabavnoj službi, i provjeru u HZZO-a, niko se nije tu žalio osim nje, iz kojih razloga, to pitajte nju. Pozivam sve državne institucije da to istraže do kraja, ja tu nemam šta skrivati. Prozvani liječnici renomirani su stručnjaci u svom poslu. 2014. upravo zahvaljujući njima i njihovom timu u KBC-u Sestre milosrdnice znatno je smanjena smrtnost od moždanog udara. Mi smo to razvili da dođemo sa brojke 3 na brojku 186 prošle godine. Čega? Liječenih moždanih udara i hemijskih. To smo mi napravili. To nije meni pomogla Dijana, niti Andrej, niti Vili, niti niko. To sam ja stajao tamo, zračio se i doktor čuo sam. Znači ja sretan sam čovjek jer sam to ja napravio. I ja ću to napraviti gdje god odem. I onda me neko proziva kriminalca. Pa to je sramota. Sramota je da se uopće nekom da to kaže. Dr. Čulo poznat je po tome što je nedavno s timom liječnika post-covid pacijentu prvi put u Hrvatskoj izveo operaciju kojom su iz crijeva izvadili tromb i tako mu spasili život. Kad se ona s nekim sukobi, onda ga optuži za korupciju da bi skrenula sa problema mobinga. Znači ja osobno ne radim u nijednoj privatnoj bolnici i niti sam ikad radio u privatnoj bolnici. Mi se zračimo, mi dajemo svoj život da bi nekoga pomogli u 3 ujutro i za to dobijete ovakve optužbe. A kome to treba? Kome to treba? Kad ćemo doktor Čulo i ja otići, ko će onda to nastaviti? Je li neko došao nama tu i pitao nas to? Je li nas iko kada došao i pitao nas koliko je vama trebalo svega, kako ste to uspjeli, svaka vam čast, super, hvala, bravo? Niko. Ja dolazim tu i na večer. Neki dan me pitao čuvar da li sam se posvađala sa mužem jer sam došla u 9 kad sam uspavala djecu da napravim svoj posao. Ja vam mislim o tome da su to obične konfabulacije s čime se hoće skrenuti zapravo sa onog pravog problema, a to su prozivke prema njoj za mobbing i prozivke prema njoj za nesposobnost organizacije rada na kliničkom zavodu. Ovdje se sve pokuša svaliti na moje ponašanje, lijepe mi se etikete, a u pozadini se krade novac javno-zdravstvenog sustava i preljeva se u privatne džepove. Ja sam otkrila krađu i korupciju i to se radi o milijunima eura i za to posjedujem na 100 dokumenata i sve sam prijavila Županijskom državnom odvjetništvu. Da neko radi svoj posao pošteno i časno, dođe na razgovor radi kriminala.
Kako neće niko? Pa naravno, svi će otići. I svi trebaju da odu. Zašto ne bi neko, ako može dati maksimum u drugoj bolnici, zašto ne bi otišao ako mu zakon dopušta? Je li Dijana Zadravec zviždačica u zdravstvu, beskompromisna liječnica u borbi protiv korupcije, kako se predstavlja, ili je pilu okrenula naopako, ne bi li prikrila ono za što je optužuju njezini djelatnici? Dakle, ovi ovdje djelatnici razgovaraju o urudžbiranju otkaza u dogledno vrijeme ukoliko se problem ne riješi. Znači, ne kolege radiolozi, nego kolege ginekolozi, kolege kirurzi i svi u svrhu podrški našim kolegama. Ako se mi svi bojimo, kao što su se drugi ljudi bojali, zato jesmo to. Onda ja nisam dovoljno hrabra ni da gledam ove pacijente, niti da radim biopsije. Znači, moj posao je biti hrabar. Liječnici joj odlaze s odjela i dok Zadravec to tumači trendovima u zdravstvu, kritizira sustav, liječnici su jasno dali do znanja da je u njihovom slučaju razlog upravo ona, Dijana Zadravec. Stavljati me u kontekst da sam na ovoj poziciji zbog toga jer sam članica stranke, mislim da nije u redu, jer prema mojim referencama možete zaista vidjeti da takav nivo stručnog i znanstvenog obrazovanja i nastavnog jako rijetko možete susresti kod nekog od mojih kolega. Sustav je kriv koji to dopušta takav. Šta je? To je teror. Ovo troje ljudi javno se izložilo protiv Dijane Zadravec. U međuvremenu je 17 djelatnika odjela za onkološku radiologiju Dijanu Zadravec prijavilo za mobing. Ton kojim nam se obraća predstojnica je zastrašujući, kaotičan i prijeteći, u smislu da smo svi neznalice, trebamo edukaciju, ništa ne radimo i stvarno se bojimo za svoja radna mjesta i svoju budućnost. Iz prijave ove radiološki tehnolozi i medicinske sestre imaju svoje male interese da mogu ubacivati svoje pretrage poznate iz privatnih ustanova i tako dalje, a ovi veliki koji orkestriraju i skrivaju se trenutno u pozadini, a rekla bi dr. Milas i ekipa i dr. Kalosek, oni imaju svoje velike financijske interese. Oglasili su se i radiolozi koji su napustili klinički bolnički centar Sestre Milosrdnice. Od 2016. godine kliniku za tumore napustilo je 7 radiologa. Razlog odlaska isključivo su loši radni uvjeti, za koje je direktno i indirektno odgovorna predstojnica Zavoda za radiologiju. Ovo je moja kuća i ovo su moji ljudi. Pa dajte nas pustite samo da radim. Ništa drugo mi ne tražim. I dok Dijana Zadravec glasno, javno i teško optužuje, nadređeni uglavnom šute. Ako je istina što govori, kako je moguće da 5 godina nitko nije provjerio njezine optužbe? Ako je istina da mobbingira ljude, zašto već nije smijenjena? Zbog tih i takvih pitanja na koje odgovora nema, između ostalog i gubimo liječnike iz Hrvatske.